Dobar dan, dobrodošli u današnji Grand News. Teško da sad neko može doći da kaže ej, ajde stavi mene u žiri Zvezde Granda, ja bi bio bolji od toga i toga. Ja nisam smršao zbog vas novinara, zbog publike, meni psihički ne odgovara. Mogla bi nešto u nekom kukurzištu, znaš, da napravimo nešto na nekoj njivici i to bi bilo dobra fora. Sreli smo Sašu Popovića i pokazali mu fotografiju iz mladosti. Pitali ga kako reaguje kada vidi sebe iz tih dana. Zbog tebe sam bio spreman na velika djela. Završio bih višu školu da si ti to htjela. Tokom prethodnog vikenda Saša Popović proslavio je rođendan, a često u medijima možemo vidjeti njegovu matursku fotografiju i uvek stoji naslov: možete li da pogodite ko je ovo? Pre jedno 5 godina sam stavio tu fotografiju, išao sam uživo u emisiji Narod pita i rekao sam 50.000 dinara će dobiti ko pogodi ko je ovo. Celu emisiju su pogađali i rekao sam da je poznata ličnost na estradi i tako dalje. I onda su pričali, mislim, pogađali i već pred krajem emisije, kad sam video da niko neće pogoditi, javila se jedna žena iz Novog Sada i kaže: ja znam, to ste vi, to je vaša maturska slika i to je stajalo u Progresu. Progres je robna kuća, znaš, i onda u izlogu je stajala amatorska slika našeg razreda i ta žena je to verovatno tada videla i eto. I ta slika je tako ostala, ali bože moj, to sam ja sa 18 godina. Šta god da uradi ili kaže, mora da završi na naslovnim stranama, tako da mu popularnost nikada nije manjkala. Ako vam ja kažem da sam bio od početka godine 50 puta na naslovnim stranama, ja ne znam da li je toliko bio neko na naslovnim, ja... Kad god vidim, ne znam, ove, kako se zove, ove listove, da ne pominjem sad ime, uvek sam ja na naslovnoj strani. Prethodnih meseci pričalo se o sukobu među članovima žirija Zvezda Granda, ali kada su svi na okupu, negativna energija među njima ne postoji. Ovaj žiri već je u ovom sastavu punih 6 godina, s tim što je samo Đole David pre 3 godine došao umjesto Vaca Lukasa, ali oni se dobro poznaju i ja mislim televizijski gledalci misle: bože, kako su se ovi ljudi posvađali ovdje, ovaj žiri, pa šta će biti u sljedećoj emisiji ono. Međutim, videli ste, evo sada kad smo krenuli ovaj 5. krug, u prvoj emisiji sam morao da napravim pauzu posle drugog para, jer je bilo toliko napeto i bilo je toliko jedna svađalačka atmosfera da sam morao da dam jednu pauzu i posle toga kao da se ništa nije desilo. Mislim, potpuno nastavili smo dalje. O tome koliko su žustri pred kamerama čitamo redovno, ali oni su u stvari jedna velika grand porodica. To vam je kao i fudbalska utakmica, znate. 2 tima na terenu, ovaj udari ovoga, ovaj mu vrati, ono, završi se utakmica, oni ništa, stanu, zagrali se, pomreli se. Tako je isto i ovdje kod nas. Prema tome, ovaj žiri ne može niko da posvađa, ne može ih ništa posvađati i uvek će funkcionisati onako, mislim, kao i do sada. Šta da radim ja? Svedoci smo da je mnogo pevača koji se na ovaj ili onaj način nude kako bi se u narednoj sezoni našli u stolici žirija. Ranije zaista su mnogo pevača želeo da bude u žiriju za Zvezde Granda, ali pošto su u poslednjih godina videli da je ovaj žiri toliko lud i toliko nepredvidiv i toliko dobar i gledljiv, da sad su svi prihvatili to da... Bukvalno, teško da sad neko može doći da kaže: ej, ajde stavi mene u žiri Zvezde Granda, ja bi bio bolji od toga i toga. Nema, ovi su postali glumci, ovi više nisu ni... Oni, pola su 50% pevači, 50% glumci. Bukvalno, ovo je kao jedna serija. Jer ovde ništa se ne piše scenario. Znači, sve ide ad hoc, sve ide spontano, onako, jednostavno, događaji idu jedan za drugim. Totalno nepredvidivi. Ja ne mogu uopšte da predvidim šta će se desiti kad najde sledeći par, pa sledeći par i ono. A možda je zbog toga Zvezda Granda i daleko najgledaniji show program na ovim prostorima. I za kraj smo pitali Popovića kao estradnog maga da li je sada pravo vreme za objavljivanje novih pesama i albuma, jer većina pevača čeka pravi trenutak. Ne znam. Ja ne znam, evo moja supruga je uradila ceo album, uradila 9 pesama, 9 spotova, 11 spotova u stvari. Sve je gotovo već odavno, ali pravo da vam kažem, ne znam da li... Mislim da se mnogo priča o koroni, mnogo se priča o kriminalu, mnogo se priča o ovim antivakcinašima, o vakcinama, o svemu i nekako ljudi jedva čekaju da dođe trenutak da se sve to, da se mere otpuste, da mogu da izlaze, da mogu da posećuju kafiće, restorane, ovo ono. A dok to ne bude bilo, nekako muzika je u drugom planu. Jedino što funkcioniše i jedino što se gleda, to su Zvezda Granda. Samo ti je prava ljubav, nikada ne umire. Dejanu Petroviću nije jasno zašto na protest muzičara idu oni koji već 20 godina ne rade. Dejan Petrovic sa svojim bendom nedavno je predstavio obradu hita Bad Romance Lady Gage u trubačkoj verziji. Bila je neka proba pa su nešto slušali raznoraznu muziku i ajde nešto od Lady Gage da odradimo i ispala je ta, negdje se pokazala da bi najbolji aranžman zvučao u našem aranžmanu, tako da ljudi su prezadovoljni, brojni komentari pozitivni, tako da je super. Kada je muzika u pitanju, za njega ne postoje žanrovi, već dobra i loša muzika, ali ono što nikada ne sluša je baš ono što on radi. Iskreno ti kažem, ne podnosim, jer toliko, kad bi ti sedeo sa mnom u studiju i slušao ono koliko mi to radimo, snimamo, miksamo i kad dođe taj finalni obradna, ta završna epizoda, te numere, veruj mi da mi je muka i svaki put kad nešto se ok, ako sviram uživo, to mi ok, voli da slušam kako su svirali, da li je aranžman ispao kako treba, ali kad završimo numeru kao numeru koja ide negdje na nosač kao playback, to ne podnosim slušati. Pitali smo ga i za komentar o protestima muzičara, jer se oko toga digla velika prašina u medijima. Jer šta god ti kažem, neko će se ljuti. S jedne strane podržavam, ok, ja prvo gledam svoje momke iz benda, ja sam im pomagao koliko sam mogao, na neki način zbrinuo sam ih, rade neke privremene poslove, jednostavno da bi ljudi preživjeli, jer nisam ja krivac ove situacije, nego je, eto, jednostavno krivac je virus, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu, ali... Negdje mi je zasvetilo samo na tim protestima što sam vidio neke ljude što je, njima je korona za njih 20 godina. I sad kao oni se tu nešto prvi busaju, biju se u prsa. Ja te ljude, da nije sad bilo ove korone, ja ih ne bi možda vidio nikad u životu više. Mislim, vidio sam ih pre 20 godina na TV-u i sada za vreme protesta. Ok, ali naravno ne treba ti neki ljudi da koriste ovo vreme da bi nešto zgrabili. Trudi se da održava liniju koliko god je to moguće, s obzirom na to da nema nastupa kao ranije. Kad kažu snimanje emisije, idemo rez, odmah, pa ne dam se iskreno kažem, meni psihički ne odgovara. Ja nisam smršao zbog vas novinara, zbog publike, meni psihički ne odgovara, ja nisam psihički raspoložen ni za muziku, ni za porodicu, ni za prijatelje, ni za šta kad ima više kilograma. Tako da, eto, koliko toliko mogu, borim se, ali nevjerovatno i dalje imam želju da jedem slatko, komplet lepinje, pršto, slaninu i tako. Ono što sledi je predstavljanje novih pesama, ali i ono čemu se najviše raduje, a to je pečenje rakije. Trenutno čekam da se ovo vreme očisti, da bi počeo pečem rakiju, idem na Koki Mrova da pečem rakiju, a pre toga smo završili 2 nove pesme imamo i 4 obrade. Od te 4 obrade 3 su pevačke, jedan je instrumental, jedna bugarska stvar, ove 2 su nove naše, jedna je kafanska, jedna je, da kažem, disko moderna. I to je to. Eto, jedva čekam da pobegnem na Koki Brod, pečem rakiju i da ne vidim nikoga sve oče. Postoji pesma Čiča peče rakiju, a sada bi nas mogao iznenaditi hitom Deki peče rakiju. To sam, verujem, i prije 3 dana razmišljao da obradim u nekom džezi varijanti i pored svega ovoga što se desilo, nažalost, Ozi, i da to snimimo pored kazana kada ja budem pekao rakiju. Da ovi moji sviraju meni da tako spot uradim. Eto, otkrio sam to, ali eto, hoćemo. Jelena Marinkov otkriva da joj motika nije strana i da ako ne bude posla za pevače, bacit će se na obrađivanje zemlje. Ma prva, druga, treća, peta, sve, nije doda. Sa Jelenom Marinkov se srećemo samo na snimanjima. Nikako da je uhvatimo na nekoj kafi ili možda u muzičkom studiju, da vidimo da li radi nešto. E, pa mogli bi stvarno nekad malo, bio bi red da sad popijemo kafu, šta ti misliš? Mislim, koliko se dogovaramo i to si u pravu, stvarno, stalno se viđemo na snimanjima. Kako bre ne radim ništa? Radim, ja sam inače vredna, ali obzirom da je sad ovakva situacija, šta ću ja, kao i svi, malo moram da odmaram. Iskreno ti kažem, dobro mi je došao malo ovaj odmor, ali što je preterano je stvarno, mislim. Hvala Bogu, ja kažem, ajde, kao tamo sam se ponadala, trebalo je da krenem. Trebali su okrenu svirke sa krajem februara, međutim, zovu, pomeramo za maj, tamo ovamo, tako da ima već onako zovu. Zainteresovani su ljudi, prave veselja, ja sam uglavnom bazirana na privatnim proslavama, tako da, zdravlje Bože, nadam se će biti sve kako treba. Ja kažem samo, bitno je da smo mi živi i zdravi. Prošle godine je snimila pesmu Lek protiv bolova, ali joj je korona poremetila snimanje spota. Prosto sam i odustala, jer mislim da bi samo bila promašena investicija, ali čekamo da dođemo, znaš, malo do lovice, što ja kažem, istrošio se buđelara, znaš, pa čim ga malo napunimo, onda ćemo da krenemo da razmišljamo o nekim novim pesmicama i da radimo nešto novo. Kaže da njen buđelar još uvek nije prazan, jer krcka pare koje je zaradila na turneji po Kanadi. Mogu ti reći jeste, da. Eto, na svu sreću, obzirom da je to bilo moje prvo putovanje, da kažemo, tako da sam posetila i Kanadu, super mi je bilo, a i, brate mili, super sam zaradila, što ja kažem, znaš kako, za onoga ko hoće da radi uvijek ima posla i, znaš, ja umem neka onako malo, znaš, opasnica, pa se malo zezam, preko koji je bio pametan ta radio, pa je zaradio pare na vreme, tako da šalam na stranu, naravno. Super sam zaradila i hvala Bogu, eto, ja u odnosu na, ajde, kažem, većina mojih kolega, kroz priču, mogu da se pohvalim da sam onako imala tokom prošle, prethodne godine svirkice. Bilo je onako, fino se zaradilo, posljednju svirku sam imala u septembru mesecu i tako da, eto, boga mi, prošlo jedno pola godine, tako da i nije toliko strašno, ali imamo, eto, još malo, znaš, moram malo da se stisnem sad. Sad se malo stiskam, onako, u poslednje vreme, mada ja nešto i nisam, nikad se nešto ni bila toliko, bože moj, raskalašna, tako da sad malo, u buduće ću morati malo da budem racionalnija po pitanju štekarenja, što se kaže, i trošenja para. Mnogo njenih kolega okrenulo se poljoprivredi kao alternativnom zanimanju i kažu da tu ima para, kako bi se ona snašla u tim poslovima. Ja sam inače dete koje je odraslo na selu, pošto su moji roditelji iz jednog sela Taroša, okolina Zrenjanina, mislim to naši već znaju, tako da mogu ti reći da meni to i nije strano. Ja dok sam bila mala, ja sam te poljoprivredne radove i poslove sve obavljala, i kopala, i sejala, i vozila i traktor, i sa prikolicom, i bez prikolice, tako da nije to loš posao uopšte, i to jesi u pravu, nekako ljudi koji se bave poljoprivredom, mislim da za njih nema zime, znaš, tako da nije ti loša ideja. Kada je poslednji put uzela motiku u ruke ili je možda u međuvremenu i to zaboravila? Pa ima, boga mi, dosta godina, ajde, neka bude jedno 25, otprilike 30, tako da poprilično je prošlo dosta, ali dobro, hvala Bogu to dok su i pokojni babi i dede bili živi, što se kaže, pa sam onako detinjstvo i provela na selu i boravila tamo i uvek me to nekako i zanimalo, znaš, interesovalo. Tako da nešto, eto sad, naravno, već posle toliko godina i nisam imala prilike, ali imam dosta nekih prijatelja koji se bave poljoprivredom, tako da moram malo tamo da ih kontaktiram, da napravimo neki deal, neki biznis. Možda bi i na njivi mogla da napravi koncert na otvorenom, jer za to još uvek nisu uveli restriktivne mere. Niti ošto loša ideja. Mogla bi nešto u nekom kukuruzištu, znaš, da napravimo nešto na nekoj njivici i to bi bilo dobra fora. Ili recimo dao si mi ideju da snimi spot, možda, to do sada još nešto nismo vidjeli, samo ono tipa ranih godina, ne znam, 70-ih, 80-ih i tako, se napravi jedan spotić, ali onda bi morali neku dvojkicu, neku adekvatnu pesmu u tom stilu, znaš, opet da bude nešto drugačije, da budemo originalno u odnosu na ostale. Doviđenja, vidimo se sutra u isto vreme.